Poštovani gledatelji, dobar dan i dobrodošli u vijesti Dubrovačke televizije. Pogledajte što smo vam za danas pripremili. Tko smije na pile? Ovdje se sada traži da vozači autobusa plaćaju u gotovini. Dakle, to nije dopušteno, nije zakonito i o tome nema priče. Na čelu grada Tatjana Šimac-Bonačić. Ništa se nije promijenilo. Osim toga, bez obzira na kojem dijelu svijeta se nalazi gradonačelnik, naravno da postoji komunikacija. Najmlađi uživali u potrazi za skrivenim iznenađenjima. Meni su djeca donijela poklone. Tražili smo skupa čokoladna jaja, našli smo ih. Sad ćemo početi jedan mali domjenak i nakon toga idemo natrag u naš lijepi grad. A nakon jučerašnje akcije i danas su iskrcaj i ukrcaj gostiju na pilama bili top tema u gradu. Policija, autobusi, komunalci, jedan odvjetnik i jedan direktor budno su pratili što se događa na recepciji grada. Povod, jučerašnja akcija koja za posljedicu ima 32 zabrane dolaska na pile. Bilježi se fotografijom i radi se popis svih autobusa koji nisu platili. Ti autobusi dok ne plate svoje prvo zaustavljanje ne mogu se dalje zaustavljati na pilama. Jučer je javno objavljen popis 30 registracija koje ne mogu više doći na pile. Jesu li se oni pojavili danas? Oni su se pojavili, nisu imali mogućnost zaustaviti se na pile dok god ne plate jučerašnji dug. Odvjetnik koji zastupa dio agencija ne dijeli mišljenje direktora Kunice. Naravno, odluka gradskog vijeća, ali ja moram napomenuti da nijedna agencija koju ja zastupam, niti ovaj vozač autobusa koji su ovdje, nemaju ni jedne lipe dugovanja koje nije plaćeno u roku dospijeća, dakle u roku kada dospijeva niti lipe. Dakle, ovakvo ponašanje je isključiva samovlast i samovolja određenih službi grada koje predstavljaju ne samo prekršajno nego i kazneno djelo. Odvjetnik Kačić pošao je korak dalje te živopisno opisao situaciju koja je nastala. Ovakvo ponašanje je isključiva samovlast i samovolja određenih službi grada koje predstavljaju ne samo prekršajno nego i kazneno djelo, jer se time narušava sloboda tržišta i ugrožava se ono osnovno poslovanje koje je upisano u sudskom registru svih turističkih agencija koje se bave tim poslom. Direktor sanitata ovo smatra provođenjem odluke. Radi se malo čušćoj provođenju odluke gradskog vijeća koje jasno kaže da svi turistički autobusi moraju platiti naknadu, ukoliko ne plate, ne mogu se zaustavljati na platovu pila. Mislim da je odluka jasna, provođenje još jasnije. Postavlja se pitanje kakva je sudbina jučer kaženih autobusera. Oni su se pojavili, nisu imali mogućnost zaustaviti se na pile dok god ne plate jučerašnji dug. Predstavnik agencija ne odbacuje mogućnost nastavka dijaloga, no stvari ne idu glatko. Čujte, prostor za dogovor cijelo vrijeme postoji. Meni nije jasno, odluka se nije mijenjala. Dakle, odluka je donesena u 2014. pri kraju 2014. godine. Odluka nije promijenjena. Jedina mogućnost koja postoji i koja je zakonita je da se za određene radnje zatraži naplata putem izdanih računa ili na bilo koji drugi zakonom predviđeni način. Ovdje se sada traži da vozači autobusa plaćaju u gotovini. Dakle, to nije dopušteno, nije zakonito i o tome nema priče. A turisti dolaze, sezona je pred vratima. Pitanje je hoće li svaki dolazak većeg kruzera postati političko-financijski kamen spoticanja. Današnji dan u gradu specifičan je po jednoj interesantnoj činjenici. Više doznajte u prilogu. Gradonačelnik Vlahušić pošao je u Zagreb, njegov zamjenik Raguš posjetio je Koprivnicu, pa je na kormilu grada danas Tatjana Šimac-Bonačić. Ne vidim nikakav problem. Događalo se i prije da su odsutni i gradonačelnik i kolega zamjenik. Tu smo naravno. Bitno je da funkcionira i ured gradonačelnika i sve ostalo odluke. Zna se kako se donose, zna se tko je na čelu grada i tko donosi odluke. I po zakonu se zna što rade zamjenici. Ipak nema razloga za brigu. Ništa se nije promijenilo. Osim toga, bez obzira na kojem dijelu svijeta se nalazi gradonačelnik, naravno da postoji komunikacija i Skype, internet i telefon, SMS i tako dalje, tako da ne vidim nikakve razlike. Neke razlike ima. Danas je nakratko u odnosu na jučer ukazalo sunce. Nakon jučerašnje onako pustinske magle koja je bila nevjerojatna, mistična, danas je sunce, bura. Sve se to zapravo razbistrilo i to je lijepo. Dubrovnik je ipak dokaz da podjela na muške i ženske poslove ne postoji. Važne su tržište i vještine koje neko posjeduje.
Društvo prijatelje Dubrovačke starine uklonilo je drvenu konstrukciju preko mosta na vratima od pila. Podsjetimo, dotrajalost dijelova mosta predstavljala je ozbiljnu opasnost za sve prolaznike, stoga je trebalo zamijeniti kako željeznu, tako i drvenu građu mosta. To je bilo moguće jedino s pomoć privremene drvene konstrukcije preko koje je bio omogućen pješački prolaz. Nakon terorističkih napada u Briselu, zastupnica Dubravka Šuica u ime hrvatske delegacije Europske pučke stranke u Europskom parlamentu uputila izraze dubokog suosjećanja i potpore gospodinu Charlesu Michelu, premijeru Kraljevine Belgije, i gospodinu Ivu Belleo, predsjedniku belgijske delegacije Europske pučke stranke u Europskom parlamentu. Svi mi zastupnici svakog tjedna po nekoliko dana boravimo i radimo u Briselu. I Brisel je na neki način i naš grad. S kolegom Belletom često surađujem ovdje u Europskom parlamentu. Smatram da svi moramo djelovati i nećemo dopustiti da terorizam ugrozi demokraciju, naše vrijednosti i naš način života. Suosjećamo s obiteljima tragično poginulih. U Hrvatskoj je danas proglašen dan žalosti kojim se odaje počast žrtvama terorističkog napada u Briselu u kojem je poginulo najmanje 30 osoba te ranjeno njih 200. Odluku o proglašavanju dana žalosti donijela je Vlada Republike Hrvatske na jučerašnjoj sjednici na kojoj ministar vanjskih i europskih poslova Miro Kovač izjavio kako je teroristički napad na glavni grad Belgije bio i napad na Europsku uniju, srce Europe, a samim tim i na nas. Uoči uskršnjih blagdana pitali smo sugrađane koliko će potrošiti i što će se sve naći na njihovoj blagdanskoj trpezi. Uskrsna košarica iz godine u godinu je skuplja, veća obitelj zahtjeva i više namirnica, a samim tim i više novca. 1000 kuna ima na sedmero. To je to. Što će se naći za vašim stolom? A naće se svega lijepoga. Naće se janjetina i teletina i naće se kolači. Umirovljenici troše najmanje. Ja sam sama, malo umirovljenima. Ako potrošim 500 kuna, to je za mene preko više. Pošto živim sama, a u gostano kod familije, samo ću njima poklone. Najviše 200-300 kuna. Na uskrsnoj trpezi naći će se već tradicionalne delicije. Klasika, francuska šunka, sir, pečena janjetina i još što šta, kolači normalno. A malo mesa, voća, povrća, jaja, ono kudar i to i to. Kad obično kupujete, veliki petak, četvrtak ili u zadnji tren? Ma ne u zadnji tren, svaki dan pomalo. A što će se naći za vašim blagdanskim stolom? Naći se pečenje i lešo i tako dalje. Žena će pravi kolače, a drugi će doći ko gost, jel? Živimo u vremenu potrošačke kulture i konzumerizma, ali građani i dalje drže do običaja, kako je bilo nekad, a kako danas. Ma bio je prije veseliji. Uskrs, nekad i danas. Pa ja sam zadržala tradiciju da mi dođu djeca i ono starinski. Uskrs, danas i nekad, ima li velike razlike? Pa ima, danas se više troši. Znači, mogućnost je viša. Neko možda nema, ima. Uskrs je obiteljski blagdan i mnogo važnije od prepune trpeze je provesti kvalitetno vrijeme u krugu najmilijih. U sklopu programa Uskrs u gradu za naše najmlađe sugrađane na Lokrumu je organizirana čokoladna potraga. Ajde ovdje dođite. Mnogobrojni mališani s oduševljenjem su uživali u vožnji prema Lokrumu na kojem ih je čekalo mnoštvo iznenađenja. Rezervat Lokrum je zajedno sa dječjim vrtićima Dubrovnik organizirao i gradom Dubrovnikom organizirao ovaj posjet djece iz dubrovačkih vrtića Lokrumu u povodu naravno Uskrsa. S nama je uskršnji zeko, uskršnja jaja, djeca se vesele igraju, traže jaja, to je nešto što smo pripremili za njih. Nama je bilo zadovoljstvo da možemo biti domaćini ovako nečemu i da se uključimo kao rezervat Lokrum u cjelokupni program Uskrsa u Dubrovniku. Dječji domaćin, veliki bijeli zeko, čekao ih je već dok su uplovljavali. Meni su djeca donijela poklone, tražili smo skupa čokoladna jaja, našli smo ih. Sad ćemo početi jedan mali domjenak i nakon toga idemo natrag u naš lijepi grad. Osim s čokoladicama, djeca su se kući vratila s mnoštvom lijepih uspomena. Tražila sam jaja i jednom sam skoro pomazla pauna. Bio mi je zabavan zeko i
i bilo mi je jako lijepo. Vozio sam se na brodu i bilo mi je jako zabavno sa zekom i uzeo sam i moji prijatelji su uzeli, ja sam uzeo puno uskrsnih jaja. Građali smo jaja i svašta. Vidjeli smo paunove zeče i tražili smo jaja. Super. Tražio sam joj i nesu sam jedno crveno jaje, baš je bilo super. A htio sam ga pojesti odmah. Ali mi tete nije dalo. Rezervat Lokrum ovim događanjem započeo je svoj uskrsni, ali i ovogodišnji program. Od ovog vikenda, znači subotu i nedjelju, mi počinjemo raditi, otvaramo svoja vrata. Subota i nedjelja su za sve posjetitelje besplatan dolazak na Lokrum. Također će biti prigodan uskršni program. I eto, počinje, proljeće je počelo, počinje i sezona odlazaka na Lokrum. Možda se baš ovi mali posjetitelji vrate na Lokrum tijekom sezone, potaknuti lijepim uspomenama na lokrumski Uskrs. A pod palicom društva Naša djeca organizirana je prigodna radionica Uskršnja maštanja u prostoru Europskog doma na Batali. Djeca su prije podne provela kreirajući i maštajući te na taj način prigodno obilježila blagdansko razdoblje. Pa radimo uskršnju radionicu sa dekupažem, lijepimo salvete na stilopor i pravimo uskršnje ukrase. Praznici su, malo smo se odmorili od škole, a ovo je lijepa radionica, možemo se okupiti, vidjeti i nešto naučiti. Radimo uskrsne čestitke, lijepimo kolažem šarene trakice i onda ovdje izrežemo oblik jaja ili tako nečega da nam ispadne lijepa šarena uskrsna čestitka. Jesi uzbuđena, je li to ovo prvi put ovdje na radionici? Da, ovdje mi je prvi put, a inače sam u dijelu Društva Naša djeca, pa su nas ovdje pozvali. Salvete na stiropor, salvete s uskršnjeg motiva. Zabavljamo se pritom. Burovito i sunčano, tako nas je vrijeme pratilo danas. Kako nas očekuje sutra, doznajte. Sutra će u Dalmaciji biti pretežno sunčano, u ostalim krajevima djelomice sunčano, mjestimice s umjerenom naoblakom. Vjetar u unutrašnjosti slab ujutro na srednjem i južnom Jadranu, umjerena i jaka bura i tramontana, a sredinom dana slab do umjeren sjeverozapadnjak, na sjevernom dijelu jugozapadnjak. Minimalna temperatura zraka od -4 do 1, na Jadranu od 4 do 9, a najviša dnevna od 8 do 13, na Jadranu između 12 i 15 Celzijevih stupnjeva. U našoj županiji sutra će prevladavati vedro i sunčano uz mogućnost manje naoblake. Puhat će umjereni jak zapadni vjetar, a temperatura zraka kretat će se oko 14 Celzijevih stupnjeva. U gradu će tijekom jutra biti vedro i sunčano, dok poslijepodnevni sati donose manju naoblaku. Uz umjereni jak zapadnjak temperatura zraka kretat će se oko 14 Celzijevih stupnjeva. Pred nama je nekoliko dana uglavnom suhog i vedrog vremena, iako bi subota mogla biti oblačna i tmurna. Za sami blagdan Uskrsa najavljeno je malo oblačno, danju sunčano, uz slab zapadni vjetar i temperaturu koja će se kretati oko 13 Celzijevih stupnjeva. A s prvim danom novog tjedna očekuje se novo pogoršanje vremenskih prilika. Povoljne biometeorološke prilike zadržat će se diljem zemlje i tijekom petka, pa će se nakon dobro prospavane noći većina ljudi osjećati dobro. Lijepo i sunčano vrijeme doprinosit će raspoloženju i osjećaju poletnosti, a uz povoljan nivo energije i koncentracija će biti dobra. Tegoba uzrokovanih vremenom neće imati niti kronični bolesnici. Poštovani gledatelji, hvala vam na vašoj pozornosti. Ostanite i dalje s program Dubrovačke televizije. Srdačan pozdrav!